Drage tragačice i tragači, dragi trećaši, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Danas ćemo se družiti uz jednu jako zanimljivu priču. Za naš današnji rad trebat će ti radni udžbenik Tragu priči 3 drugi dio, pisanka te pribor za pisanje. Brzo sve pripremi kako bismo mogli što prije krenuti. Pažljivo pogledaj ovu ilustraciju. Što prikazuje? Ilustracija prikazuje ptičicu koja nosi pismo. Kakvo pismo nosi ptičica? Tako je, ptičica nosi ljubavno pismo. A po čemu možemo zaključiti da je to baš ljubavno pismo? Izvrsno. Na pismu se nalazi srce i to nam odmah govori da je to ljubavno pismo. Kome pišemo ljubavno pismo? Tako je. Ljubavno pismo pišemo osobi koja nam se sviđa, odnosno osobi u koju smo zaljubljeni. Jesi li kada napisala ili napisao ljubavno pismo? Kako se osjećaš kada si zaljubljena ili zaljubljen u nekoga? Odnosiš li se prema toj osobi nekako drugačije nego prema drugim ljudima? Pisac naše današnje priče zaljubljen je u djevojčicu Ivanu. Sada se udobno smjesti i pažljivo poslušaj priču Ivana koju je napisao Zlatko Krilić. Dok slušaš priču, pokušaj otkriti kako je to pisac odlučio privući Ivaninu pažnju. Zlatko Krilić, Ivana. Ivana je najljepša djevojčica u razredu, u školi, u ulici, u gradu. Ivana je najljepša. Možda i nije, ali meni se činilo da ne postoji nitko toliko lijep. Jako mi se sviđala. Htio sam joj pokazati koliko mi se sviđa, ali nisam imao pojma kako bih to izveo. Ništa mi pametnije nije palo na pamet, pa sam je, da privučem njezinu pozornost, dok je išla u školu, pričekao iza drveta. Onda sam joj se prišuljao s leđa i povukao je za pletenicu. Budalo! Vrisnula je ona i zamahnula da me tresne, ali sam joj pobjegao. Ona za mnom. Lovila me po čitavom dvorištu sve dok nije zvonilo za početak nastave. U učionici je glumila da me ne poznaje. Nije me htjela ni pogledati. Idući sam je dan opet pričekao. Prišuljao sam joj se s leđa i, zna se, povukao je za pletenicu. Budalo! Vrisnula je ona i zamahnula da me tresne čitavom torbom. Ja sam se, naravno, dao u bijeg. Ona za mnom. Opet me lovila sve dok nije zvonilo, a u učionici me nije ni pogledala. Treći je dan bilo isto. Činilo mi se da nisam uspio privući njenu pozornost, pa sam odlučio promijeniti taktiku. Sljedećeg dana, polazeći u školu, napunio sam džep bombonima. Pričekao sam Ivanu iza drveta i, kad je prošla, krenuo za njom vadeći šaku bombona. Ivana, pozvao sam je tiho. Ivana je, nažalost, ovaj put bila spremna. Znala je da je uvijek na ovom istom mjestu dočekujem i zato je sada bila napeta kao luk. Čim je čula da sam iza nje, munjevito se okrenula i, prije nego što me i pogledala, zamahnula torbom pa me zviznula tako jako da sam odletio 2 metra. Bomboni su se razletjeli po čitavom školskom dvorištu. Joj, oprosti, rekla je. Čitav taj dan bila je jako dobra prema meni, ali je u mojim ušima još uvijek šumjelo od onog udarca. Svaki puta kad bi Ivana prošla pokraj mene, ja sam se tresao od straha.
iako se ona smješkala. Idućeg mi dana, naravno, nije bilo ni na kraj pameti da je čekam iza drveta. Iako mi se još uvijek sviđala, nisam imao nikakve namjere potezati je za pletenice ili je nuditi bombonima. Otišao sam na drugi kraj školskog dvorišta i igrao se s dečkima preklapanja sličica. Upravo sam bio na redu kad me netko od ostraga povuče za čuperak. Budalo! Vrisnuo sam i zamahnuo. Ivana je pobjegla. Ja za njom. Lovio sam je sve dok nije zvonilo za početak nastave, a u učionici smo glumili da se ne poznamo. Kako ti se svidjela ova priča? Kako je dječak pokušao privući Ivaninu pažnju? Izvrsno. Dječak je Ivanu povukao za kosu, a onda ju je htio ponuditi bombonima, ali ona ga je udarila torbom. Tko su glavni likovi u priči? Sigurna sam da znaš kako su glavni likovi u priči dječak i djevojčica Ivana. Pokušaj odrediti uvod, glavni dio i završetak priče. Što bi bio uvod u priču? Odlično. Uvod u priču je dječakovo razmišljanje o Ivani i načinu kako da joj privuče pažnju. Što bi bio glavni dio priče? Tako je. Glavni dio priče je dječakovo iskazivanje simpatije prema Ivani kada ju povlači za pletenice i nudi ju bombonima, a ona se brani. A što bi bio završetak priče? Izvrsno. Završetak priče je kada Ivana povlači dječaka za čuperak i igraju lovice na dvorištu sve dok nije zvonilo za početak sata kada su morali krenuti u učionicu i tamo su se ponašali kao da se ne poznaju. Sada uzmi svoj radni udžbenik Trag u priči 3, drugi dio, te pronađi 17. stranicu. Izdvoji dijelove teksta koji ukazuju na to da je dječak zaljubljen u Ivanu. Koje rečenice si izdvojila ili izdvojio? Sigurna sam da si odmah prepoznala ili prepoznao da su to sljedeće rečenice. Ivana je najljepša djevojčica u razredu, u školi, u ulici, u gradu. Ivana je najljepša. Možda i nije, ali meni se činilo da ne postoji nitko toliko lijep. Jako mi se sviđala. A kako je dječak privlačio Ivaninu pozornost? Već smo rekli da je dječak Ivanu povlačio za pletenice, a kada ju je želio ponuditi bombonima, ona ga je preduhitrila i udarila torbom. Što misliš? Zašto je dječak odabrao neprimjerene načine privlačenja pozornosti? Izvrsno. Dječak je na početku priče rekao da nije znao kako bi joj mogao pokazati da mu se sviđa i da mu ništa pametnije nije palo na pamet. Gdje i kada je došlo do nesporazuma i nezgode? Ako si pažljivo slušala ili slušao priču, onda znaš da je do nesporazuma i nezgode došlo kada je dječak želio Ivanu ponuditi bombonima. Opet ju je dočekao iza stabla i kada joj je želio dati bombone, Ivana se brzo okrenula, zamahnula torbom i udarila ga tako da je dječak odletio 2 metra, a bomboni su se razletjeli na sve strane. Što misliš? Tko se u tekstu komu sviđa? Već znamo da se dječaku sviđa Ivana, ali lako možemo zaključiti i da se Ivani sviđa dječak. Možemo reći da su dječak i djevojčica Ivana zaljubljeni. Kako su se dječak i Ivana ponašali u dvorištu, a kako u učionici? Tako je, na dvorištu su privlačili pažnju jedno drugoga i lovili se,
a u učionici su se ponašali kao da se ne poznaju. Što misliš, zašto su se dječak i djevojčica Ivana drugačije ponašali u učionici? Tako je, dječak i djevojčica nisu željeli da drugi saznaju da su zaljubljeni i željeli su to sakriti od svojih prijatelja. Koja je od riječi neprimjerena u kulturnoj komunikaciji? Upravo tako, to je riječ budalo. Tu riječ su Ivana i dječak izgovarali kada su jedno drugo povlačili za kosu. Ta riječ nije baš pristojna i ne bismo druge ljude trebali nazivati tako. Otvori sada svoju pisanku. Zapiši naslov priče te ime i prezime njezinog pisca. Nakon toga zapiši da smo čitali priču koja govori o simpatiji između dječaka i djevojčice Ivane. Također, zapiši da je dječak za iskazivanje simpatija odabrao neprimjereno ponašanje i da djevojčica dječaku govori neprimjerene riječi. Na kraju, zapiši da dječak i djevojčica skrivaju svoje simpatije pred prijateljima. Dok pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napišeš, ponovno ga pokreni. Znaš li kako nazivamo Dan zaljubljenih? Tako je, Dan zaljubljenih nazivamo Valentinovo. Valentinovo je dobilo naziv po svetom Valentinu. A znaš li kada točno obilježavamo Valentinovo? Izvrsno, Valentinovo obilježavamo 14. veljače. Toga dana naglašavamo ljubav prema bilo kojoj dragoj osobi. Roditeljima, učiteljicama i učiteljima, prijateljicama i prijateljima. A sada uzmi svoj radni udžbenik Tragu priči 3 drugi dio i otvori 17. stranicu. Pročitaj priču još jednom naglas, a onda riješi prvi, drugi, treći, četvrti i peti zadatak na 18. stranici, te 6., 7. i 8. zadatak na 19. stranici. Dok čitaš i rješavaš zadatke, zaustavi ovaj video, a kada sve napraviš, ponovno ga pokreni. Polako se bližimo kraju našeg današnjeg druženja. Preostalo nam je još samo reći što trebaš napraviti za domaću zadaću. Dakle, za domaću zadaću riješi 9. zadatak u radnom udžbeniku na 19. stranici. Odaberi jednu osobu koju voliš i napiši joj pismo. Kada napišeš pismo, pročitaj pjesmu Mladena Kušeca Kako spavaju djeca na 20. stranici u radnom udžbeniku. U toj pjesmi pjesnik pjeva o majčinoj ljubavi prema djeci. Nauči tu pjesmu izražajno čitati. Nadam se da ti je današnje učenje bilo zanimljivo i zabavno. Napiši pismo osobi koju voliš i nauči izražajno čitati pjesmu Kako spavaju djeca, a onda možeš na zasluženi odmor. Veselo te pozdravljam do nekog sljedećeg susreta. Pozdrav!